i Čupako. Bojenje. Bila je jesen. Sunce nije štedjelo boje i obojilo je sve šume i voćnjake do posljednjeg listića. Žuta, crvena, ljubičasta, da ti oči ispadnu. A Kača i Čupavko također se pripremaju. Nebeska plava, to je boja. To je kao da smo stalno u šetnji. Ama molim te, zimi je plava strašno hladna. Žuta, ona će osvijetliti kao sunce. Ja neću žutu. A ja neću plavu. Hladna je kao pseća njuška. Izvini, molim te, ali ta tvoja žuta je kisela kao limun. Radije ću se iseliti. Samo izvoli, ti ponesi sa sobom i taj plavi zid. Znaš li šta se radi sa neposlušnim psima? Kupit ću ti plavu kućicu i zatvoriti te u nju. Ljutiš se, jer nemaš tako lijepu boju kao ja. Ne diskutuj. Nego sve to lijepo prefarbaj. I hoću da znaš. E to nisi smio uraditi, Čupavko. Da znaš, nabavit ću drugog psa. A ja ću ga lijepo okrečiti. Joj! Ovaj te je sredio. Vidjet ćemo ko će koga. Azor, drži ga. Taj tvoj Azor nije pazio. Ko se zadnje smije, najslađe se smije. Nema veze. Kupat ću te i sve će biti u redu. Ja, pušta. Trebalo je da nabaviš nepromočivog. Sad ja to moram spašavati pomoću moderne tehnike. Baš ti je tehnika. Još će nam kuću srušiti. Ama radi nešto. Kraj smjene! Vozni park u garažu! Tako. A sad ću da se odmorim. E, bato, tu si se prevario. Vidi ovog! Srećan lov! I ti si mi neki lovac. Možeš loviti samo buhe. Vidjet ćeš, ja ću ti pokazati. Tako, gotovo je sa nevidljivošću. Lijepo ću to oko ofarbati, plavo,
I više se ne možeš sakriti. Što si to uradio s tim Žekom? Ta plava boja je baš lijepo ružna. U pomoć! Ja! Ta žluta barva se ne... Ta žuta boja mi se više uopšte ne sviđa. Ali plava nije baš najbolja. Čubavko, šta sad? To nije stan, to je zvjerinjak. Imam ideju. Stavit ćemo tapete. I gotovo. Jau, što je krasna ta žuta na suncu. A ta plava je prosto senzacionalna. A sunce se smijalo jer je dobro znalo da su sve boje lijepe.